Dobro, evo, želio bi se prvo, malo sam još uvijek ljut, želio bi se prvo očitovati o načinu na koji je krenula rasprava po mom sudu jednog od najvažnijih dokumenata koje ova i bilo koja druga zemlja može uopće donijeti, način na koji se krenula u tu raspravu. Dakle, kada se razgovara o strategiji demografske revitalizacije zemlje, koja od svog postojanja, znači u 30 godina, izgubila četvrtinu svog stanovništva, što zbog katastrofalne demografske slike, kad je riječ o prirodnom prirastu, zemlja koja stari, zemlja u kojoj se sve manje ljudi, sve manje djece rađa, iz koje se masovno ljudi iseljavaju. Dakle, nema preče, nema važnijeg i ozbiljnijeg posla za političare i politike, nego ozbiljno barem porazgovarati o tome što da radimo. Krenula je rasprava spuštena na najnižu politikansku razinu. Tko je što napravio, tko što nije. Čuli smo dvije strane sabornice u jednoj potpuno besplodnoj, jednoj nepotrebnoj priči koja uopće ne respektira ozbiljnost čak i onoga što taj dokument sasvim bjelodano pokazuje, a to je da nam je demografsko stanje u zemlji vrlo, vrlo ozbiljno. I taj dokument između ostaloga kaže da se ništa neće promijeniti. Ne uspostavili su u ovoj zemlji temeljni konsenzus o tome i politike i civilnog društva i vlade i nevladinih udruga i znanstvenih institucija. Bilo je strateških dokumenata ove vrste, svi su propadali zato što nije bilo političke volje, ja bih rekao ozbiljnosti i odgovornosti da se odgovore na ta važna pitanja. Tko želi živjeti u ovoj zemlji? Tko želi rađati u ovoj zemlji? Tko želi raditi u ovoj zemlji i tko ne želi i zašto ne želi? Pa ja ne znam ima li važnije pitanje od toga. Dakle, vidjet ćemo što će ova rasprava iznjedriti. Ovdje su danas, ja sam rekao, trebala se cijela vlada. Ta demografska strategija se definira kao horizontalni cilj. Ne smije se u ovoj zemlji ni jedan zakon donijeti, a da se pri tome, kao što piše, koliko je financijski to teško. Da li pridonosi ili ne pridonosi demografskom razvitku i demografskoj revitalizaciji ove zemlje? Toliko su to važna pitanja. Evo, to sam vam želio reći kao stav nas socijaldemokrata. Naša zemlja i naši ljudi su naš prioritet. Gospodine Vidović, ste dobili poziv za prosvjed oporbe? Nešto sam načuo od vas, ali nemam pojma zapravo. Znači, jeste vas i dalje ne zove? Ne znam o čemu će, oko čega prosvjeduju, šta prosvjeduju, zašto prosvjeduju, jer to je predizborni skup. Tko se sastaje, zašto se sastaje? Prije 10 dana smo organizirali taj prosvjedni skup koji je imao smisla, koji je imao ciljeve, znalo se zašto tamo dolazimo, ovo ostalo ne znam. Pa što vam govori to što vas ne zove? Ništa mi ne govori. Govori mi o kapacitetu ljudi koji to organiziraju, a smatraju da oni imaju arbitrarno pravo da određuju tko može, tko ne može. I baš me briga za to. Koji su vaše prijedlozi za demografsku revitalizaciju? Možda u kameru. Prijedlozi. Sve ono što je u ovoj strategiji definirano kao ciljevi je prihvatljivo. Mislim da su čak ti ciljevi vrlo realno, izgleda premalo optimistično postavljeni, ali bolje da su realni. Mjere, to zahtjeva, ja bih rekao, jedan, to nije pitanje, kako bih rekao, demografska politika ima svoje dvije najvažnije komponente. Jedna komponenta je pronatalitetna politika, a drugo je migracijska politika. Ono što mi smatramo da je nužno, definitivno shvatiti da se Hrvatska demografski ne može obnoviti pronatalitetnim mjerama. One su nužan, ali ne dovoljan uvjet da se u Hrvatskoj nešto u tom smislu dogodi. U mojoj Sisačko-moslavačkoj županiji su ljudi toliko stari da tu nema, to je zaboravimo demografsku obnovu kroz natalitet. Stari ljudi ne rađaju djecu. Ali mi moramo imati ozbiljnu imigracijsku politiku. Prije 10 godina sam okupio vodeće eksperte u ovoj zemlji. Vodeće. Makroekonomiste, demografe, socijalne geografe,
sociologe, psihologe i napravili smo podlogu za jednu migracijsku strategiju. Ništa se nije dogodilo. Prije 22 godine sam kao ministar inicirao donošenje nacionalne obiteljske strategije. Imam ju danas, ću je i pokazati. Ništa se nije dogodilo jer je bačena u smeće. Mogu bi vam pobrojati, tu se radi o desetinama mjera. Bilo šta izdvojiti iz toga, nema nikakvoga smisla, niti je to moguće jednoj mjeri pripisati nekakav. Ovdje se radi o sinergiji. Mi moramo stvoriti uvjete u ovoj zemlji da ljudi, a ti uvjeti su i ekonomske, i socijalne, i političke, i svake druge naravi. Pazili smo čak i činjenica da živimo u sigurnoj zemlji je od velike važnosti da ljudi počnele biti ovdje. Ako se malo vratimo na ovaj prosvjed i pripremu za izbore, evo, pričali sve više naravno i o tim predizbornim koalicijama. Vi ste bili postigli neki savez, ali evo jedan od kandidata, odnosno jedan od saborskih zastupnika, s kojim ste već postigli nekakav dogovor, očito ima dogovore i sa drugim stranama. Pa ovako ću vam reći. Mi smo išli na potpisivanje sporazuma o političkom savezu. Dakle, nije to dokument koji se deponira kod bilježnika u kojem piše da će Marko biti prvi na listi u ovoj izbornoj jedinici, a Janko u nekoj drugoj. Dakle, naš politički savez počiva na dvije stranice papira koji sadrži 6 točaka naše vizije Hrvatske. Da li je ona neprihvatljiva nekom u tom savezu, koje je u njemu do sada, misli se na kolegu Beljaka, mi smo sa Hrvatskom seljačkom strankom potpisali taj savez. Hoće li oni izići iz tog saveza? Pitajte njih. Ako će izići, zašto će izići? Naša ambicija sa stvaranjem tog saveza, kojega i dalje okrupnjavamo i želimo širiti, je da stvorimo ozbiljnu alternativu sa jasnom vizijom onoga što želimo napraviti. Promijeniti paradigmu upravljanja ovom zemljom. Tko u tome želi sudjelovati, dobro je došao. Ja znam da sve stranke imaju svoje parcijalne, partikularne interese. Uloviti jedan saborski mandat, preživjeti politički, nas to ne interesira. To nas ne interesira. Mi ne želimo biti dionici sitnih trgovačkih ugovora između bilo koga. Nas zanima ovdje u ovoj zemlji raditi ozbiljan posao za građane ove zemlje. Da li Beljak nešto rekao na odlazi? Ne. Jel bi bilo korektno ako odlazi da odlazi to? Nemam nikakve informacije o tome da čovjek odlazi, niti zašto odlazi, razgovara vjerojatno vezano za ovaj taj prosvjedni skup, možda s njim razgovarali. Oni su autonomna stranka, mi smo politički savez. Stranke imaju svoja vodstva, imaju svoje politike. Jel u Hrvatskoj stranke samo preko medija razgovaraju? Pitam vas to iz razloga što, evo, čita se da Beljak pregovara sa Grbinom, vi kažete da s vama osobno nije razgovarao, imate potpisanu koaliciju, to tako to funkcionira u Hrvatskoj preko medija? Pa ja ne znam kako tko funkcionira, ali znam kako mi funkcioniramo. Ja sa ljudima s kojima, ja razgovaram sa velikim brojem ljudi, ja mogu komunicirati sa svakim. I na centru, i na ljevici, i na desnici. Sa svim ljudima razgovaram. Mi, ako nemamo minimalnu sposobnost toleriranja drugih i drugačijih, ništa nećemo napraviti. Ništa ne možemo napraviti ovdje. Dakle, zašto bih ja uskratio pravo kolegi Beljaku da on razgovara s kim god hoće? Pa i sa onima s kojima se nama baš ne razgovara, za koje sam ocijenio da bi bilo dobro da su dionici jedne zajedničke priče. Ne možemo sa SDP-om, možemo si neće SDP, SDP neće socijaldemokrate, ovi neće ove. Mi nemamo tih problema. Mi nemamo nikakvih iluzija. Ni o kome, ni o čemu. Hoćete li ste poželjan partner toj velikoj djeve koaliciji, možda upravo zbog SDP-a, jel? Peđa Grbin smatra da neki bi ništa s vama? Peđa Grbin je priča za sebe.
Dakle, nemojmo trošiti vrijeme na čovjeka koji je dokazano pokazao da nema kapacitet naprosto voditi bilo šta, kamoli jednu ozbiljnu, veliku, lijevu stranku koju je doveo na doista najniže grane. Doduše, ja se sjećam, 92. smo imali 5,4%. Bilo je još niže, ali smo onda tek startali, vatali zarad. Dakle, što trošiti riječi na takvog lidera i na takvog vođa? To... Pa ćete vi izaći sa premijerskim kandidatom? Mi idemo na parlamentarne izbore. Te izbore treba dobiti i ako te izbore dobijemo, onda ćemo imati premijerskog kandidata. Znači, ali ako pitate, ako već pitate, ja želim jasno poručiti. Šta znači promjena paradigme? Ne treba nama drugi Plenković. Što će nam jedan drugi Plenković, Plenković nakon Plenkovića? Mi hoćemo stvoriti u ovoj zemlji, dati šansu parlamentarnom sustavu. Mi želimo da ovo bude mjesto za donošenje ključnih politika. A ne da izvršna vlast koju bira ovaj Sabor bude puka dizačnica ruku. To nije smisao parlamentarne demokracije. To mi hoćemo promijeniti. Premijer će biti onaj koga mi odredimo da će najbolje moći odraditi posao za ovu zemlju i za ove ljude. A zadnje pitanje moje, vjerujete li da je 22. treći zadnji dan zasjedanja Sabora? Nije nemoguće, ali eto, vjerovanje i nekako saznanje, ozbiljno, ja nemam nikakvih informacija, nije nemoguće. Evo, to. Šta mislite, kad ćete biti izbori? Na što bi se vi kladili, na svima? Ja sam svoje vremeno govorio da mi se čini početak 7. mjeseca, kraj 6. početak kao nekako najizglednije vrijeme, da se nakon ovih europarlamentarnih izbora, kad završi ta kampanja i ti izbori, da se nastavi naprosto kampanja i da se to obavi u krajem 6. mjeseca, ovisi predsjedniku Republike kad će raspisati izbore. No, međutim, nemam niti jednog racionalnog argumenta, tim više što način na koji reagira politički predsjednik vlade me je razuvjerio da se tu može racionalno nešto očekivati. Da je političkog racija, po meni ne bi on inzistirao na Turudiću. Da je političkog racija, ne bi gurao taj lex AP i napravio sam sebi nered. Ali ima on valjda svoje savjetnike, ima svoju stranku, kao što ne dajem lekcije nikome na ljevici, zašto bi dao HDZ-u.